Što je paradoksalna embolija? Krv se prenosi u srce, preko vena. Plučne arterije zatim usmjeravaju krv kroz desnu stranu srca i u pluća, prije nego što teku kroz lijevu stranu srca. Arterije zatim služe za odnošenje krvi u tijelo. Paradoksalna embolija nastaje kada se krvni ugrušak razbije u veni, tipično od nogu, ruku i izdjelice, i umjesto da se kreće kroz desnu stranu srca i u pluća, prolazi kroz mali defekt u pregradi gornje komore i izravno u lijevu stranu srca. Ugrušak, ili embolus, sada je u stanju putovati izravno u mozak, a da ne dođe u pluća. Jednom kad krvni ugrušak teče unutar arterijske cirkulacije može doći do mozga i stvoriti blokadu u jednom od krvnih žila. To stvara okolno za moždani udar ili emboliju. Ako bi ugrušak trebao stajati u plućima to bi dovelo do plućne embolije. Rupa kroz koju ugrušak prolazi kako bi stvorila paradoksalnu emboliju naziva se atrialni septalni defekt, ili patentni foramen ovale. Kirurzi obično preporučuju popravak čak i najmanjeg defekta. Julius Friedrich Zohnheim, njemački patolog, skovao je izraz paradoksalna embolija 1877. Godine 1885, tijekom obdukcije, liječnik je prijavio krvni ugruša koji je prošao kroz patentni foramen ovale. Općenito, paradoksalne embolije teško je diagnosticirati i nađene su u do 35% zdrave populacije tijekom obdukcije. Emboli mogu doći u nekoliko oblika, kao što su krute tvari, tekućine i plin. To može uključivati masnoće, tumore, pa čak i amnijensku tekućinu. Iako je iznimno rijetka, paradoksalna embolija može biti uzrokovana stranim tijelima kao što su metak ili ostaci iz pucnja. Paradoksalna embolija vrlo često se nalazi u mladih bolesnika koji su doživjeli cerebralnu išemiju. To je stanje u kojem nema dovoljno dotoka krvi u mozak i može dovesti do cerebralne hipoksije i moždanog udara. Liječenje paradoksalne embolije uključuje i medicinske i kirurške mogućnosti. Antikoagulacijsko liječenje se koristi kao prvi korak za zaustavljanje progresije ugruška. ehokardiografija se koristi prije operacije kao alat za lociranje potencijalnih embolije. Ovi događaj su rijetki i čine samo 2% arterijske embolije. Međutim, kada dođe do paradoksalne embolije, ona je vrlo opasna s ranim stopama smrtnosti do 21%